Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Je travnja 1945. godine. Nacistički vođa Adolf Hitler slavi 56. rođendan. Za tu je prigodu okupio najvažnije ljude nacističke Njemačke. U podzemni bunker ispod kancelarije Reicha došli su Göring, Goebbels, Himmler, Bormann, Speer, Ley, Ribbentrop i zapovjednici Wehrmachta. U Berlin je došla i Hitlerova ljubavnica Eva Braun. Stanje na bojištima nije bilo dobro za nacističku Njemačku. 11. travnja američke trupe došle su do rijeke Labe. Na istoku Crvena armija također je nezaustavljivo napredovala. 9. travnja zauzela je Königsberg, grad u kojemu su se nekad krunili pruski kraljevi. Ipak Hitler i njegovo društvo nisu bili tako loše raspoloženi. Ministar propagande Josef Goebbels uoči rođendana Hitleru je čitao izvatke iz povijesti Fridriha Velikog Tomasa Carlyla, u kojemu se opisivalo čudo kuće Brandenburg. Na kraju sedmogodišnjeg rata, kada se činilo da Pruskoj nema spasa, umrla je ruska carica Elizabeta, najustrajniji neprijatelj Pruske i Fridriha od svih europskih okrunjenih glava. Naslijedio je Petar, koji je bio pak fanatični obožavatelj Pruske i njezinog vladara. Fridrih Veliki i Petar sklopili su mir i Pruska je spašena. Tjedan dana uoči Hitlerovog rođendana činilo se da se i dogodilo čudo. Goebbels je nazvao i oduševljeno vođi rekao ove riječi: "Moj vođo, čestitam vam. Zapisano je u zvijezdama da će druga polovica travnja biti točka prekretnica za nas. Danas je petak 13. To je točka prekretnica." Goebbels je Hitleru javio da je dan prije umro predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Franklin Delano Roosevelt. Čuda neće biti. Dok je vrh nacističke Njemačke slavio 56. rođendan svog vođe, 2,5 milijuna vojnika Crvene armije s 41.600 topničkih oruđa, 6.250 tenkova i 7.560 zrakoplova spremalo se na završni udar na Berlin. Hitleru je ostalo još 10 dana života. Njegov tisućugodišnji Reich nadživjet će ga tek za nekoliko dana. Već kada je nastupila večer 20. travnja, počeo je bijeg dijela nacističkih glavešina. Vođa SS-a Heinrich Himmler, ministar vanjskih poslova, Ribbentrop, ministar za naoružanje i omiljeni Hitlerov arhitekt Albert Speer, pobjegli su iz Berlina. Nije puno trebalo da se od Hitlera oprosti i formalno drugi čovjek nacističkog pokreta i zapovjednik Luftwaffe Hermann Göring. On je za odlazak imao ovu izliku: odlazi na jug Njemačke gdje ga čekaju neodgodivi zadaci. S Göringom je iz Berlina otišao gotovo cijeli vrh Luftwaffe. Ostao je samo načelnik stožera general Karl Koller. Hitler se u Berlin vratio 16. siječnja. Kancelarija Reicha, koja je trebala biti početna točka obnove Berlina, uglavnom je bila u ruševinama. Samo je dio u kojemu je bio Hitlerov stan i ured bio koliko toliko uščuvan. Ali stalne zračne uzbune natjerale su Hitlera da se skloni u podzemni bunker koji se nalazio 8 metara pod zemljom. Taj bunker ovako opisuje Joachim Fest u Hitlerovoj biografiji. Zračno sklonište u koje se Hitler povukao protezalo se ispod vrta kancelarije i završavalo u okruglom betonskom tornju, koji je također služio i kao izlaz za nuždu. U 12 soba gornje razine bunkera, nazvanih predbunker, smješteno je nešto osoblja, kuhinja za Hitlera i nekoliko soba za održavanje i pogon. Spiralne stepenice vodile su u donji Führerov bunker, koji se sastojao od 20 soba. Do njega vodio široki hodnik. Vrata nadesno vodila su u sobe koje su zauzeli Bormann, Goebbels i liječnik SS-a dr. Stumpfeger, te nekoliko ureda. Nalijevo bilo je 6 soba koje su pripadale Hitleru.
hodnike završavao velikom sobom za sastanke. Tijekom dana Hitler je uglavnom ostajao u svojoj dnevnoj sobi, kojom je dominirao veliki portret Fridriha Velikog i u kojoj je bio samo mali pisaći stol, uska sofa, stol i tri naslonjača. Golotinja i skučenost te sobe bez prozora stvarala je depresivnu atmosferu. Mnogi su se posjetitelji žalili na to, ali nesumnjivo je to zadnje sklonište od betona, samoće i električnog svjetla govorilo nešto o Hitlerovoj pravoj prirodi, izolaciji i izvještačenosti njegove egzistencije. Nije samo taj podzemni bunker bio depresivno mjesto. I sam je vođa izgledao loše. Bio je pogrbljen, lice mu je bilo sivo, glas slab. Joachim Fest piše. Nekad hipnotičke oči sad su bile klonule i iscrpljene. Sve se više i više zapuštao. Njegov sako bio je umrljan ostacima hrane. Mrvice kolača bile su na njegovim upalim staračkim usnama. Kada god bi tijekom dnevnih izvješća uzeo naočale u svoju lijevu ruku, one su lagano udarale o površinu stola. Ponekad bi ih odložio na stranu kao da drijema. Stari časnik glavnog stožera ovako je opisao svoj utisak o njemu. Tjelesno je davao strašan prizor. Vukao se uokolo bolno i nespretno, bacao je svoj torzo prema naprijed i vukao noge za njim, dok se kretao iz svoje dnevne sobe prema sobi za sastanke. Izgubio osjećaj za ravnotežu. Njegove su oči bile podlivene krvlju, iako su svi dokumenti namijenjeni njemu bili natipkani slovima tri puta većim od uobičajenih, na posebnim Führerovim pisaćim strojevima. On ih je mogao čitati samo s jakim naočalama. Slina je često curila iz kutova njegovih usana. Ofanziva Crvene armije prema Berlinu počela je 16. travnja. U luku, dugom skoro 400 km, goleme snage Crvene armije spremale su se za napad. One se nisu mogle sakriti. Proljeće je tek počelo, nije bilo ni lista na drveću, a zemlja je bila tako natopljena vodom da se nije moglo kopati rovove kako bi se sakrili tenkovi i topovi. Crvena armija dovukla je 7 milijuna granata za napad na Berlin. General Heinz Guderian, načelnik stožera kopnene vojske, nastojao je Hitleru dati vjerno stanje na bojištima. Guderianov nasljednik, general Hans Krebs, nije se zamarao time. On je Hitlera zabavljao ratnim igrama koje nisu imale veze sa stvarnošću. Joachim Fest piše. Živi utisak zbrke tih dana može se prikupiti iz bilješki Karla Kohlera, načelnika stožera Luftwaffe. 21. travnja. Rano ujutro zove Hitler. Znate li da je Berlin pod topničkom vatrom, središte grada? Ne. Niste to čuli? Ne, ja sam u Werderu. Hitler. Veliko je uzbuđenje u gradu zbog udaljene topničke vatre. Kažu da je to teška baterija željezničkog topništva velikog kalibra. Kažu da su Rusi zauzeli željeznički most preko Odre. Ratno zrakoplovstvo treba odmah pronaći i napasti tu bateriju. Ja. Neprijatelj ne drži željeznički most preko Odre. Možda je uspio zauzeti tešku njemačku bateriju i okrenuti je protiv nas, ali vjerojatno ono što čujete su ruski topovi srednjeg dometa. Hitler se zanosio da će se kod Berlina dogoditi čudo, da će snage za protuudar koje je vodio SS Obergruppenführer Felix Steiner odbaciti Crvenu armiju od Berlina. Krajem travnja snage koje je vodio Steiner sastojale su se od njega i još jednog časnika. Max Hastings u knjizi Armageddon, bitka za Njemačku, 1944-45. piše. Hitler je divljao 23. travnja. Neprijatelj zna da sam ovdje. To nam može dati prigodu da ga uvedemo u zamku. Svi moraju iskreno raditi. Načelnik stožera vojske Hans Krebs rekao je: vjerujem da imamo 4 dana. Hitler je rekao: u 4 dana stvari će biti odlučene. Do 25. travnja Berlin je bio potpuno okružen. Ukupno 464 tisuće sovjetskih trupa podržanih od 12 700 topova, 1500 tenkova i 21 tisuću kaćuša raspoređeno je za taj zadnji čin. Do 27. travnja njemački su se položaji suzili na područje oko 16 km dugo i 5 km široko. Iz njih su se u nebo uzdizali oblaci dima. Berlinčani su svoj grad nazvali Reichs-Scheiterhaufen, lomača za Reich.
U 22 sata 28. travnja, dok je razgovarao sa feldmaršalom Ritterom von Greimom, Hitleru je pristupio njegov sobar Heinz Linge i rekao mu da je Heinrich Himmler stupio u kontakt sa švedskim diplomatom grofom Bernadotteom kako bi započeo pregovore o predaji na zapadu. Hitler je eksplodirao od bijesa. Nekoliko dana prije Göringa je optužio za pokušaj puča i imenovao je von Greima za zapovjednika Luftwaffe. Ali Hitler je Göringa smatrao oportunistom. Himmler mu je bio najodaniji suradnik. Sada je on dogovarao predaju. Već nekoliko dana Hitler je govorio da ne želi biti izložak u moskovskom zoološkom vrtu. Dan nakon Himmlerove izdaje saznao je i da su talijanski partizani uhvatili Benita Mussolinija i njegovu ljubavnicu Klaru Petači, ubili ih i objesili za noge na jednom trgu u Milanu. Sljedećeg dana Hitler i Eva Braun su se oženili. U rano poslijepodne 30. travnja Hitler je održao uobičajenu konferenciju s vojnim zapovjednicima. Onda je dao nalog da se donese 200 litara benzina. U 14 sati ručao je sa svojim tajnicama i kuharicom, nakon jela sazvao je najbliže suradnike i pozdravio se s njima. Joachim Fest piše. Bio je 30. travnja 1945. nešto prije 16 sati. Što se dogodilo kasnije nikad nije u potpunosti razjašnjeno. Prema izjavama većine preživjelih iz bunkera začuo se samo jedan hitac. Kratko nakon toga, Rattenhuber, zapovjednik SS stražara, ušao je u sobu. Hitler je sjedio na sofi pogrbljen, lice mu je bilo umrljano krvlju. Pored njega bila je njegova žena, u njezinom krilu neupotrijebljeni pištolj, ona je uzela otrov. U suprotnosti s ovim verzijama, većina sovjetskih izvještaja smatra da si je Hitler oduzeo život otrovom. Ali postoje proturječnosti u sovjetskoj priči. Rattenhuber je zapovjedio da se tijela odnesu u dvorište. Tamo je dao da se nad njima prolije benzin i pozvao je ožalošćene da dođu. Čim su se okupili, rusko granatiranje prisililo ih je da se povuku u ulaz bunkera. Hitlerov pobočnik iz SS-a Otto Gunsche bacio je zapaljenu krpu na oba tijela. Trideset travnja na kupolu Reichstaga dva su narednika Crvene armije, Meliton Kantarija i Mihail Jegorov, izvisili zastavu Sovjetskog saveza. Sljedeći dan, rano ujutro, general Krebs s bijelom zastavom došao je do položaja Crvene armije i obavijestio generala Vasilija Čujkova, zapovjednika 8. gardijske armije, koja je branila Stalingrad za vrijeme Stalingradske bitke, da se Hitler ubio. Čujkov je odgovorio, to već znamo. Onda je Krebs rekao da bi trebalo pregovarati o uvjetima predaje. Nakon konzultacije s maršalom Georgijem Žukovom, Čujkov je Krebsa obavijestio da je prihvatljiva samo bezuvjetna predaja. Krebs se vratio u svoj stožer. Sljedećeg dana do sovjetskih položaja došao je general Helmut Weidling i zatražio primirje. Krebs se ubio. U 15 sati 2. svibnja 1945. prestali su pucati topovi Crvene armije oko Berlina. Britanski povjesničar i novinar Max Hastings svoju je knjigu o zadnjoj godini Drugog svjetskog rata u Europi nazvao Armagedon. Ta se riječ spominje u Novom zavjetu, u Ivanovoj apokalipsi. Armagedon je mjesto gdje se okupljaju snage zla za borbu protiv dobra. U bitci kod Armagedona snage zla bit će potučene. U prenesenom značenju Armagedon je odlučujuća, posljednja bitka. U tom Armagedonu najkrvavija bitka odvijala se za Berlin. Chris Bellamy u svojoj povijesti rata na istoku Europe, objavljenoj pod naslovom Apsolutni rat, piše da je Crvena armija od 23 dana bitke za glavni grad Njemačke imala 78.291 poginulog i 274.184 ranjena. Dakle, 15.325 žrtava po danu bitke. Max Hastings piše da je u toj bitci poginulo oko 125.000 stanovnika Berlina. U sljedećih nekoliko povijesti četvrtkom govorit ćemo o tom Armagedonu. Naš sugovornik je dr. Robert Barić s Fakulteta političke znanosti u Zagrebu. Dakle, ta sama berlinska operacija vođena od 16. travnja do 8. svibnja zapravo smatra se da je bila jedna od najkrvavijih bitaka u povijesti, jer u konačnom slabanju nacističkog režima sudjelovale su tri sovjetska fronta, od kojih su dva s juga i istoka izravno napala Berlin, dok je treći neutralizirao njemačke snage sjeverno od Berlina. Međutim, ona nije samo, ova operacija nije predstavila, kako to kažu, strateška napadna
operacija zauzimanja Berlina, zauzimanje samog simbola nacističke vladavine. U okviru nje su se već vidio ono što će se uslijediti u hladnom ratu, početak sukobljavanja, jer to je zapravo bila utrka između snaga zapadnih saveznika, američkih i britanskih postrojbi i Staljina, tko će prvi zauzeti Berlin. Jer strana koja prva zauzme Berlin imala bi značajnu prednost o pregovorima o budućem uređenju Europe. E sad dolazimo do toga što je Stalin zapravo već 2 godine tada vodio sve napadne operacije Crvene armije strateške sa primarnim ciljem ostvarivanja kontrole nad Srednjom i Istočnom Europom od Baltika do Crnog mora kada bude uništen nacistički režim, i zbog toga je njemu bilo izuzetno važno da sam Berlin bude pod sovjetskom kontrolom, a i ove sve teritorije. Jednostavno, bez obzira na dogovore, Stalin nije vjerovao da će zapadni saveznici predati sve teritorije koje su trebali pod sovjetskom okupacijskom zonom pod snagama Crvene armije. Te zato je trebalo prije Berlina, ne samo radi vojnih razloga, nego i radi ovog strateškog, završiti praktično osvajanje Poljske, Čehoslovačke, Austrije i Mađarske. Dakle, prije nego što američke i britanske snage mogu doći do tog područja. I napokon, bila je procjena da će zauzimanje Berlina omogućiti sovjetskoj strani prenaglašavanje sovjetske uloge u borbi protiv nacističke Njemačke, što bi se odrazilo i na pregovore u interesnim zonama u Europi poslije rata, a toga se posebno bojao Winston Churchill. Ožujka 1945. godine general Dwight Eisenhower, vrhovni savjesnički zapovjednik na zapadu, poslao je telegram Josifu Visarionoviću Staljinu, u kojemu je sovjetskog vođe obavijestio da izravnog angloameričkog prodora na Berlin neće biti. Eisenhower je ovako zacrtao strateški plan na zapadu. Nakon okruživanja njemačkih snaga u području Rura i njihovog uništenja, glavni saveznički prodor trebao je biti u pravcu Erfurt, Leipzig, Dresden. Taj prodor trebao razdvojiti njemačke snage na 2 dijela. Pomoćni udar trebao je biti na područje oko Regensburga i Linca, kako bi se spriječilo da se u području Alpa organizira planinska utvrda kao zadnja točka nacističkog otpora. Eisenhower je čekao na Staljinov odgovor. Eisenhowerov telegram izazvao je konsternaciju u Londonu, ali Staljina je obradovao. John Erickson u knjizi Put prema Berlinu piše: nakon što je razmislio o telegramu i njegovu sadržaju, Staljin je generalu Dinu, čelniku američke vojne misije u Moskvi, rekao da odobrava ono što je u njemu napisano. Staljin je upitao gdje će biti polazna točka pomoćnog udara. Rečeno mu je da će ona biti na zapadnoj fronti, a ne u Italiji. Na upit američkog veleposlanika Harrimana o zastoju sovjetske ofenzive do kraja ožujka, Staljin je odgovorio da su se stvari začuđujuće popravile i da prestaju rano proljetne poplave, te da se ceste suše. Iako se još mora savjetovati sa svojim stožerom, Staljin je obećao da će brzo odgovoriti Eisenhoweru. Taj odgovor, poslan 1. travnja, pozdravio je Eisenhowerov plan kao onaj koji potpuno odgovara sovjetskom vrhovnom zapovjedništvu. Staljin se suglasio s predloženom točkom susreta u području oko Erfurta, Leipziga i Drezdena. Sovjetske snage će prema tome tamo usmjeriti svoj glavni napad. Berlin je izgubio svoju nekadašnju stratešku važnost. Zbog toga će sovjetsko zapovjedništvo prema tom cilju usmjeriti samo pomoćne snage. Staljin je u telegramu Eisenhoweru rekao da će ta ofanziva, ako ne bude neočekivanih događaja, početi u drugoj polovini svibnja. Ali dan nakon što je Staljin primio Eisenhowerov telegram, u Moskvu je doletio maršal Žukov. On je već razrađivao 2 plana za napad na Berlin. Sada ga je Staljin hitno pozvao u Moskvu. Tema tog hitnog sastanka bio je napad na Berlin, onaj cilj za koji je Staljin u telegramu Eisenhoweru rekao da je izgubio nekadašnju stratešku važnost. John Erickson piše: 31. ožujka u Moskvu je došao i maršal Konjev, koji je nosio planove svog stožera za napad na Berlin i odmah je otišao na konferenciju glavnog stožera kako bi se prošlo kroz opći plan napada. Na 1. travnja, dan na koji je Staljin poslao odgovor Eisenhoweru u kojem je odbacio Berlin kao glavni strateški cilj i odredio 2. dio svibnja za početak sovjetske ofenzive, Staljin je sazvao veliku konferenciju ratnih zapovjednika kako bi dovršio sve planove i pripreme za gigantsku sovjetsku ofenzivu usmjerenu u samo srce njemačkog glavnog grada, moćnu ofenzivu koja je morala biti pokrenuta najkasnije do 16. travnja i morala biti izvedena u 12 do 15 dana.
Dakle, što se tiče same strateške situacije, tu sad polazimo dakle, od napadne operacije Visla-Odra, koja je počela 12. siječnja zapravo, 45. i do 25. siječnja Žukov je došao do linije Bigošć-Poznan, a 3. veljače, kako je planirano, ofenziva završava i sada su sovjetske snage samo 60 km istočno od Berlina. Međutim, ovako brzo napredovanje ipak je plaćeno time da su zaobiđena snažna središta njemačkog otpora koje sada trebalo likvidirati. To je posebno bio grad Poznan, veliko komunikacijsko čvorište koje je kontroliralo sve željezničke linije prema zapadu. Njemački garnizon će se nakon žestokih borbi tamo predati tek 23. veljače. Ali Žukov je zapravo želio odmah završetkom operacije Visla-Odra nastaviti napredovanje prema Berlinu, međutim to nije bilo moguće. Iako je Žukov već 26. siječnja predložio Staljinu nastavak napredovanja prvog Bjeloruskog fronta sa ciljem opkoljavanja Berlina sa sjevera, istoka i zapada. U večer 27. siječnja stavka je odobrila taj plan, a 3. veljače Žukov izdaje zapovjed za dalje napredovanje prvog Bjeloruskog fronta, a cilj je bio da se do Berlina dođe do 15. do 16. veljače. Međutim, kasnije taj datum kad je Staljinu 10. veljače predstavljen detaljan plan, taj je pomaknut datum dolaska do Berlina na 18. do 19. veljače, dakle to je bio ono, kako bi rekli, brzi prodor stremljenji Bronsk, kako to kažu Rusi, da se zauzme Berlin prije nego što njemačka strana organizira obranu i dovede pričuvu. Međutim, to se pokazalo kao preambicioznim ciljem. Prvo, to je taj logistički činilac, jer su nakon ovih ofenzivnih i vrlo intenzivnih operacija tokom siječnja, sovjetske snage jednostavno bile iscrpljene takvim napredovanjem i trebale su potporu. Isto tako, 15. veljače, njemačka strana pokreće zadnju ofenzivu Wehrmachta u Drugom svjetskom ratu, operacija Sonnenwende, solstici. Dakle, to je bio pokušaj odbacivanja sovjetskih snaga nakon njihovog napredovanja. Iskreno rečeno, tu nije bilo nikakve šanse. Neuspjeli pokušaj je završen samo u 3 dana, ali to je zapravo sovjetskoj strani pokazalo da bi zapravo trebalo prije napredovanja prema Berlinu osigurati bokove sovjetskih snaga. Do početka 1945. oružana sila nacističke Njemačke bila je daleko od one sile koja je 22. lipnja 1941. krenula u napad na Sovjetski savez. 23. lipnja 1944. Crvena armija pokrenula je operaciju pod imenom Bagration. U 15 dana te operacije njemačka oružana sila pretrpjela je najteži poraz u povijesti. 1 milijun njemačkih vojnika stradalo je u toj ljetnoj ofanzivi Crvene armije. A nakon Bagrationa Crvena armija nastavila je s napredovanjem. Grupa armija Centar izgubila je 25 divizija s oko 250 tisuća vojnika. Grupi armija Sjeverna Ukrajina, nekadašnja grupa armija Jug, uništeno je u potpunosti ili djelomično 40 divizija. Grupa armija Južna Ukrajina uništena je u kolovozu 1944. Grupa armija Sjever ostala odsječena na Baltiku. 16. listopada jedinice Crvene armije napale su istočnu Prusku. Na jugu Europe Crvena armija prodola je u Mađarsku i Slovačku. Do početka 1945. na frontu koji se protezao od Baltičkog do Jadranskog mora, Crvena armija dovukla je 6,7 milijuna vojnika. Bila je to više od 2 puta jača sila od one koju je nacistička Njemačka poslala na Sovjetski savez u ljeto 1941. Teško se mogla sakriti ta gomila vojnika. Vidjeli su je skoro svi, osim Hitlera. Anthony Beaver u knjizi Pad Berlina piše: "9. siječnja, nakon hitnog obilaska 3 glavna dijela istočne fronte, Mađarske, Visle i istočne Pruske, general Guderian, načelnik stožera kopnene vojske, ponovno je došao Hitleru u Zeigenberg. Predstavio je zadnje procjene jačine neprijatelja, kako one koje je sastavio Gehlen, tako i one zapovjednika Luftwaffe generala Zeidemana. Zračno izviđanje pokazalo je da je oko 8000 sovjetskih zrakoplova koncentrirano na frontama na Visli i u istočnoj Pruskoj. Gering je prekinuo načelnika stožera vojske. "Moj Führeru, ne vjerujte u to," rekao je Hitleru. "To nisu pravi zrakoplovi, to su mamci." Keitel u sikofantskom pokazivanju odlučnosti udario je šakom o stol. "Reichsmarschall je u pravu," objavio je. Sastanak se nastavio kao crna farsa. Hitler je ponovio svoje gledište da su obavišteni podaci potpuno idiotski i dodao da bi onoga koji ih je sastavio trebalo zatvoriti u ludnicu. Guderian je ljutito odgovorio da bi i njega, s obzirom na to da i on vjeruje u njih, također trebalo zatvoriti.
Istočna fronta, rekao je Hitler, odjednom pokušavajući šarmirati Guderijana, nikad prije nije imala tako snažnu pričuvu kao sad. To je vaša zasluga. Zahvaljujem vam na tome. Istočna fronta je, odgovorio je Guderijan, poput kule od karata. Ako se probije na jednoj točki, sve ostalo će se srušiti. Ironično, Goebbels je sličnu usporedbu upotrijebio 1941. o Crvenoj armiji. Berlin je bio važan cilj, ali ne i jedini. Na jugu istočnog fronta nacistička Njemačka izbačena iz Rumunjske i većeg dijela Jugoslavije. Sada su na redu bili Mađarska i Austrija. Isto tako, kad je Budimpešta konačno pala 13. veljače, trebalo ići u Austriju i zauzeti Beč. Međutim, i tu je bio problem. Njemačke snage su zaustavile sovjetsku ofenzivu na području Izraela Balaton 16. ožujka, što je dovelo do toga da će sovjetske snage će ući, dakle, sada u Austriju tek 30. ožujka i Beč će zauzeti tek 13. travnja. I sada su time poremećeni kompletni planovi zauzimanja Berlina, koji su se zapravo počeli raditi još pri kraju 1944. godine. A iz tog planiranja zapravo se ta vidi međupovezanost operacije Crvene armije u Istočnoj Prusiji, Pomeraniji, Šleskoj, Austriji i Mađarskoj. Dakle, sve su bile koordinirane i povezane sa ciljem stvaranja uvjeta za zauzimanje Berlina. Prvobitni planovi stavke iz listopada i studenog 1944. godine su gledali kako da sve te operacije povežu i general Antonov, koji je zamislio te planove, zamislio je paralelno odvijanje niza operacija u dvije faze. U prvoj fazi bilo je predviđeno napredovanje sovjetskih snaga pod Žukovim, dakle prvi Bjeloruski front, i Konjevom prvi, dakle Ukrajinski front, na području sjeverozapadne Poljske i Šleske, i to je bila zapravo strateška napadna operacija Visla-Odra, i ova faza trebala završiti 3. veljače 1945. godine. Druga faza bi trebala uslijediti odmah, bez operativne pauze. Konjevljeve snage bi trebale nastaviti napredovanje smjerom koje su išle, a Žukovlje je izravno prema Berlinu, i ona je trebala trajati od 4. veljače do 5. ožujka. Zašto se je to radilo? Zato što je Stalin jako pažljivo gledao što se događa u zapadnoj Europi. I u tom trenutku su savezničke snage napredovale jako brzo na području Francuske te zemalja današnjeg Beneluksa, i to je značilo im se njima sada otvara mogućnost da dođu do Berlina što je moguće prije. A svakako sve operacije treba završiti do kraja ožujka, kada će doći Rasputica, i vođenje Manarskog ratova će biti ne potpuno nemogućeno, ali značajno otežano. Izgledalo je da će ovi planovi biti uspješni. Prva operacija Visla-Odra, usprkos tome što je počela sa zakašnjenjem, prvobitno trebala početi 8. siječnja, je uspješno završena u zadanom roku, ali sada u prvom tjednu veljače prvobitni plan je drastično promijenjen. Prije napredovanja prvom Berlinu, sad stavka je odlučila da treba osigurati bokove sovjetskih snaga. I tu sad počinje ta dvomjesečna kampanja na Baltičkoj obali, na području Pomeranije te istočne Prusije, a istovremeno i zauzimanje Šleske. I sad jednostavno bilo je jasno da će se morati tek za prvu polovinu ili sredinu travnja ostaviti napredovanje prema Berlinu. Pazite, tu postoje sad i dalje rasprave zapravo da li je bilo potrebno napraviti te operacije, posebno one prema sjeveru, jer kada se kaže to odlaganje, razlozi za to odlaganje, dakle sovjetski logistički problemi, pogoršanje vremenskih uvjeta i opasnost njemačkih protunapada prema bokovima sovjetskih snaga, tu postoje teze da su planeri stavke u želji da ostvare Staljinovu želju što je moguće bržeg napredovanja napravili preoptimistični plan gdje nisu uzeli cijeli niz činilaca, što će na kraju dovesti do skoro dvomjesečnog odlaganja bitke za Berlin. Nešto prije svitanja 16. prosinca 1944. 25 divizija raspoređenih u tri armije krenule u zadnju veliku njemačku ofenzivu. Za nju je odabrano područje Ardena, brdovito i pošumljeno područje kroz koje su 1940. njemačke oklopne snage krenule u napad na zapadu Europe. Vrhovni zapovjednik na zapadu, general Eisenhower, je na 1000 km dugom zapadnom frontu koji se protezao od Švicarske do Sjevernog mora imao raspoređenih 48 divizija. Na području Ardena nisu se očekivale velike bitke.
Zima, snijeg, guste magle i šuma prikrile su raspoređivanje tri njemačke armije. Dvije od njih, peta i šesta, bile su pancar armije, kojima su zapovjedali iskusni tenkovski zapovjednici koji su se istaknuli na istočnom frontu. General Wehrmachta Haso von Manteuffel i general SS-a Sepp Dietrich. Cilj te ofenzive bio je prodor prema Antwerpenu, glavnoj luci za opskrbu na zapadnom frontu i razdvajanje savezničkih snaga na dva dijela. Za tu operaciju kojom je zapovjedao feldmaršal Gerd von Rundstedt dana je najbolja oprema i oružje. Operacija je krenula sjajno. Na slabe američke jedinice sručile su se najbolje njemačke trupe. Ali ta je ofenziva bila uzaludno bacanje zadnjih rezervi. John Erickson piše. Na Božić, kada je najistureniji njemački oklop bio kod Sela na 5 km od rijeke Mez, ali se već sudario s američkom drugom oklopnom divizijom, počajni general Guderian odvezao se iz svoga stožera u Cosenu do utvrde Adlerhorst pored Gisena na sastanak s Hitlerom i njegovim vojnim savjetnicima. Uvjeren u uzaludnost nastavljanja napada na zapadu, koji nije mogao dovesti do odlučnog njemačkog uspjeha, Guderian je namjeravao zatražiti od Führera da prekine ofenzivu u Ardenima i prebaci sve raspoložive snage na istočnu frontu, gdje su već počela bljeskati svjetla za upozorenje. Iako je udaranje na vrata istočne Pruske na trenutak prestalo i relativni se mir spustio na crte oko Nareva i Visle, bitke u Mađarskoj pojačale su se kada se Tolbukinova treća ukrajinska fronta pridružila drugoj ukrajinskoj fronti pod Malinovskim i žestoke su borbe sada bjesnile za Budimpeštu, gdje su dvije sovjetske fronte po teškim zimskim uvjetima nastojale okružiti njemačke branitelje grada. Zamka samo što se nije zatvorila. Guderian je kod Hitlera otišao s procjenom koju je napravio general Reinhard Gehlen, načelnik vojne obavještajne službe zadužene za istok Europe. Gehlen je procijenio da je na istoku Europe od Memela na Baltiku do Zadara na Jadranskom moru raspoređeno 6 milijuna vojnika Crvene armije. Oni su raspoređeni u 9 frontova i da su se svi oni spremali za završni udar. Hitler je odbacio zahtjev kao smiješan. Ofanziva u Ardenima zaustavljena je tek 16. siječnja. Nije dala gotovo nikakve rezultate. U njoj su njemačke snage izgubile 120.000 vojnika i dragocjenu tehniku. Ti se vojnici i tehnika nisu mogli nadomjestiti. Crvena armija je sada već imala razrađeni logistički sustav. Međutim, vama treba operativna pauza minimalno barem 10 do 15 dana, jer to su bile takvu brzinu tempo napredan do tada u povijesti nije bio zabilježen. Od operacije Bagration pa do ove i jednostavno bez obzira koliko vi bili uspješni, vaše snage moraju imati neko vrijeme za odmor, za popunu. Gubici nisu mali bili, bez obzira na svezi njemački otpor rastao, posebno kad su se prešle granice Rajha i to je bilo neizbježno. S druge strane, tu je sad ovo pitanje te šire slike zauzimanja Berlina, odnosno s jedne strane pitanje prema sjeveru, Pomeranija i istočna Prusija, a s druge strane borbe za Budimpeštu. One su također dovele do odlaganja cijele operacije. Da li je taj strah bio opravdan? O tome se i dan danas raspravlja, jer da je Berlin bio zauzet, u tom slučaju bi se sve te snage trebale jednostavno predati. Ali s druge strane, nemojte zaboraviti onaj strateški cilj Staljinov da Sovjetski savez drži pod kontrolom cijelu srednju i istočnu Europu i da se ne dopusti saveznicima da nastave napredovanje kad dođu Elbe prema Poljskoj. Odnosno, posebno je bilo važno da se dostavi napredovanje prema Čehoslovačkoj i Austriji. Prema tome, to je bio taj strateški razlog, ali nemojmo zaboraviti da je postao jedan operativni razlog za vrijeme napredovanja sovjetskih snaga u siječnju. Vidite, činjenica da je područje sjeveroistočne Poljske i prema istočnoj Prusiji Njemci su uspjeli organizirati snažnu obranu, što je krajem siječnja dovelo do toga da je drugi Bjeloruski front pod maršalom Rokosovskim jednostavno morao promijeniti smjer napredovanja prema sjeveru i sad se između njegovih i Žukovljevih snaga javlja jednostavno jaz koji se sve više širi, razmak, i tu se sad javlja mogućnost njemačkog udara u desni bok Žukovljevog prvog Bjeloruskog fronta kod mjesta Stargrad. I zbog toga je stavka odlučila zaustaviti napredovanje prema Berlinu, iduća dva mjeseca fokusirati se dakle na
sprječavanje takvih bočnih udara na lijevom i na desnom boku sovjetskih snaga, a to je bilo važno dakle prema sjeveru. I premda je zapravo u pažnji bila istočna Pruska, ono što se događalo u Pomeraniji, to zašto je Rokosovski skrenut da zauzme Pomeraniju, je utjecalo i na operacije u istočnoj Prusiji. Crvena armija običavala je počinjati svoje ofanzive za vrijeme nevremena i teških vremenskih prilika. Njemački veterani rata na istoku nazivali su to ruskim vremenom. Napad po hladnoći, bilo kroz snijeg, led ili blato, bio je specijalnost Crvene armije. Njezini su vojnici bolje podnosili teško vrijeme, ozebline i rovovsko stopalo bili su puno rijeđi u Crvenoj armiji nego u njemačkim oružanim snagama. To se pripisivalo i činjenici da crvenoarmejci u pravilu nisu nosili čarape, već su stopala omotavali zavojima. Velika ofanziva prema Berlinu počela je za vrijeme izuzetno hladnog vremena. U ledeno hladno jutro 12. siječnja u 4 sata ujutro topništvo 1. ukrajinskog fronta otvorilo je vatru na položaje 4. pancer armije kod rijeke Visle. Do kraja dana četvrtina vojnika 4. armije bila je ili mrtva ili ranjena, a tenkovske prethodnice Crvene armije probile su se 30 km duboko u njemačke položaje. Tako je počela ona ofanziva koju je Hitler nazvao smiješno. Pođemo sad sa sjevernim operacijama, ali ne prvo sa istočnom Pruskom, nego sa Pomeranijom, jer je to obalna regija bila najbliža Berlinu i liniji bojišta duž rijeke Odre. Dakle, Pomerani sad napred drugi bjeloruski front, 7 pješačkih armija, te mobilna skupina koja se sastala od 5. gardijske tenkovske armije i 3 oklopno mehanizirana korpusa pod zapovjedništvom Rokosovskog, i ta je skupina snaga zapravo štitila sjeverni bok Žukovljevih snaga. I sada je, nakon zauzimanja prelaza preko Odre i kod rijeke Narev, Rokosovski sad trebao nastaviti napredovati sjever-zapadnim pravcem duž rijeke Gornja Visla. Time bi Rokosovski vrlo brzo zauzeo istočnu Pomeraniju, istovremeno štiteći sjeverni desni bok Žukovljevi snaga koji bi napredovali prema Berlinu. Ali situacija se razvijela drugačije. Već ujutro 21. siječnja iz stavke Rokosovski dobiva direktivu broj 21, gdje se sad glavni smjer napredovanja mijenja. On sad ide sjeveroistočno, najkraćim pravcem prema Baltiku, dakle prema gradovima Eylau i Marienburg. I sada je Rokosovski morao glavninu svojih snaga, to je dakle druga udarna armija i te 48. i 3. armija i mobilnih snaga 5. gardijska tenkovska armija, usmjeriti prema sjeveroistoku radi pružanja potpore sovjetskom napredovanju na području istočne Pruske. E sada, dalje, činjenica je bila ta da će već 25. siječnja 5. gardijska tenkovska armija kao ta mobilna formacija dolazi do ovale Frischenhaff na Baltičkoj obari, dakle na pola puta između Königsberga i rijeke Visle. I sada su njemačke snage na području istočne Pruske okružene i odsječene od Pomeranije i ostatka Rajha. Međutim, Rokosovski ovo nije očekivao. On je očekivao da će nastaviti dalje prema zapadu, eventualno malo prema sjeverozapadu, i sad je morao podijeliti snage. Dakle, glavnina snaga sada ide novim težištem napada prema sjeveroistoku, a za zaštitu prvog boka bjeloruskog fronta Rokosovski sad ima samo 65. i 70. armiju koje nastavljaju djelovati prema sjeverozapadu. Sovjetska situacija je bila dodatno komplicirana situacijom da je 19. armija koja je kasnila u dolasku, ona je trebala djelovati na lijevom bloku drugog bjeloruskog fronta, nije došla na vrijeme i sad se taj prostor, prazni prostor između prvog i drugog bjeloruskog fronta širi. I time to iskorištava već njemačka, ostaci njemačke druge armije, dakle ona je bila razbijena, pod zapovjedništvom generala Weissa, da se povlači prema ušću rijeke Visle, te na područje Danciga, koja će onda ojačati njemačku obranu u tim područjima. Hitler je postao njemački kancelar krajem siječnja 1933. godine. 3. veljače održao je prvi govor vodstvu njemačkih oružanih snaga. U govoru je Hitler najavio stvaranje novog Wehrmachta, kojemu će cilj biti osvajanje novog životnog prostora na istoku i njegovo bezobzirno germaniziranje. Nešto više od 8 godina kasnije, krajem ožujka 1941. Hitler je održao još jedan od brojnih govora generalima, u kojemu je objavio početak onoga što je nazvao kolonijalnim zadacima. Njihovo ostvarivanje traži sukob dvaju ideologija,
kojemu će Wehrmacht morati sudjelovati u ratu istrebljenja. Njemačke oružane snage počinile su do tog ožujka 1941. niz ratnih zločina, posebno u pohodu na Poljsku 1939. Ali ono što se spremalo za novi pohod, onaj protiv Sovjetskog saveza, bilo je nešto sasvim drugo. David Stahel u knjizi Operacija Barbarossa i njemački poraz na istoku piše: Operacija Barbarossa predstavlja jasan prekid od svih prijašnjih njemačkih pohoda u Drugom svjetskom ratu. Nezavisno od očitih vojnih i strateških implikacija otvorenog sukoba Njemačke i Sovjetskog saveza, pohod na istok predstavlja razdjelnicu u temeljnom karakteru samog rata. Razliku je najbolje razumjeti kroz definiciju totalnog rata koju je dao Erich Ludendorff u svojoj studiji iz 1935. objavljenoj pod naslovom Der totale Krieg. Za Ludendorffa rat se treba voditi za uništenje neprijateljske vojske i neprijateljske nacije. Suština toga je nepostojanje razlike između boraca i neboraca. Prema tome, stvaranje preduvjeta za neograničeno nasilje usmjereno prema civilnom stanovništvu. Tri armijske grupe koje su bile određene za napad na Sovjetski savez pratili su četiri Einsatz grupe SS-a, pokretni ubilački odredi koji su bili određeni za ubijanje Židova, ali i političkih komesara u Crvenoj armiji i svih onih koji su bili boljševizirani ili aktivni predstavnici boljševičke ideologije. Takav način vođenja rata od prvog dana doveo je do golemih žrtava na području Sovjetskog saveza. Enciklopedija Britanika u članku o povijesti Sovjetskog saveza procjenjuje da je broj žrtava u toj zemlji u Drugom svjetskom ratu veći od 20 milijuna. 8 do 9 milijuna mrtvih su vojnici. Ostalo su bili civili. Anthony Beaver piše: Izgubili smo, priznao je jedan njemački narednik u siječnju 1945. Ali borit ćemo se do zadnjega. Iskusni borci Istočne fronte počeli su vjerovati da sve mora završiti u smrti. Svaki drugi ishod činio se nezamislivim nakon svega onoga što se prije dogodilo. Znali su što su radili na okupiranom teritoriju i da se Crvena armija namjeravala osvetiti za to. Predaja je značila rad do smrti u sibirskom radnom logoru kao Staljinov konj. Nismo se više borili za Hitlera, za nacionalsocijalizam ili za Treći Rajh, napisao je veteran divizije Gross Deutschland iz Alzasa, čak ni za naše zaručnice ili majke i obitelji zarobljene u bombama razorenim gradovima. Borili smo se zbog straha. Još je nešto pridonijelo žestini borbi koju su se vodile od siječnja 1945. na istoku Europe. Crvena armija po prvi put je rat prenijela na teritorij Trećeg Rajha. A njemačka snaga je to naravno primijetila u drugoj polovini siječnja i formirala je novu skupinu snaga radi obrane sjevernih regija, dakle Zapadna Pruska, Pomeranija i Brandenburg, odnosno prostor između njemačke armijske grupe Centar i armijske grupe A, to je bila dakle armijska grupa Vješel-Visla. Osobno je zapovjedništvo preuzeo SS Reichsführer Heinrich Himmler. Sad su se tu našle dvije razbijene njemačke armije, druga armija na području Zapadne Pruske i deveta armija pod zapovjedništvom generala Busea, jugoistočno od druge armije iza rijeke Odra. Njima je dodana novo stvorena 11. SS Panzer armija i time je na papiru armijska grupa Visla imala na raspolaganju preko 30 divizija, ali to su većinom bile slabo opremljene i popunjene snage koje su bile iscrpljene dotadašnjim borbama. Heinz Guderian, načelnik dakle njemačke kopnene vojske, početkom veljače sad zbog uočene slabosti počeo razmatrati mogućnost protuofenzive radi iskorištavanja tog praznog prostora u sovjetskom rasporedu. On je doslovno s konca i konopca sklepao tri korpusa koji su pod zapovjedništvom generala Waltera Wenka 15. siječnja pokrenuli operaciju, dakle Zone Wende, solstici. Napad je doživio neuspjeh, jednostavno Njemci više nisu imali snage za to. Borbe su trajale tri dana, Njemci su napredovali samo 15 km, a zatim su zaustavljeni sovjetskim odgovorom i 18. veljače definitivno taj pokušaj protunapada završen neuspjehom. On zapravo nije čak ni utjecao na pokrete sovjetskih snaga, Žukov je već ranije zaustavio napredovanje prvog Bjeloruskog fronta, ali on je Staljina i Stavku ubijedio da moraju napraviti ipak veći oprez, te je dodatno dalje odložio napredovanje prema Berlinu. 1. ožujka će uslijediti sovjetski protunapad u istočnoj Pomeraniji, dakle Žukov sad organizira 5 armija koje su napredovale prema Donjoj Odri, zauzele Stargrad konačno 4. ožujka i došle do predgrađa grada Štetin.
danas je Šećin, i to je bilo dakle to napredovanje prema sjeveru, a do 21. ožujka sovjetska strana kontrolirala je cjelokupnu desnu obalu rijeke Niža Odra. Desni bok Žukovljevih snaga sad zajedno s lijevim bokom snaga generala Rokosovskog početkom ožujka izbija na obalu Baltika kod mjesta Koslin i Kolberg, i dakle sada se između ove dvije grupacije sovjetskih snaga našla se opkoljena treća pancer armija, to je bivša 11. pancer armija, a njemačka druga armija koja se nalazila u zapadnoj Pruskoj sada je potpuno odsječena od glavnine njemačkih snaga. U naletu prema granicama Njemačke, trupe Crvene armije ponekad su napredovale i do 80 km na dan. Ali kako su se približavale Njemačkoj, bitke su postale sve ogorčenije. Tijekom 1944. bolje vođenje Crvene armije i njezina nadmoć u tehnici smanjili su drastično njezine gubitke. Kako se Crvena armija približavala Njemačkoj, njezini gubici ponovno su počeli rasti. Richard Overy u knjizi Ruski rat njemački otpor u 1945. naziva frenetičnim, čak i suicidalnim. Kada je 13. siječnja zapovjednik 3. Bjeloruskog fronta general Ivan Černjahovski pokrenuo napad na istočnu Prusku, politički komesari njegovog fronta izvjesili su natpis kako bi potaknuli vojnike na borbu. Na natpisu je pisalo: "Vojnici, zapamtite da sada ulazite u brlog fašističke zvijeri." Godinama su sovjetski propagandisti na čelu sa Iljom Ehrenburgom pozivali na osvetu protiv njemačkih osvajača. Sada je došlo vrijeme za nju. Nakon rata sovjetski pisac Vasilij Grossman, koji je kao dopisnik pratio Crvenu armiju, rekao je svoje kćerki da se Crvena armija promijenila na gore kada je ušla u njemački teritorij. U knjizi Pisac u ratu, zbirci članaka, zapisa i dnevnika, Grossman je ovako opisao ulazak Crvene armije u istočnu Prusku. Sve gori. Pljačkanje je u punom zamahu. Gekman i ja dobili smo kuću koja je preživjela. Sve je nedirnuto, peć je još topla, na njoj je i čajnik s toplom vodom. Vlasnici su vjerojatno pobjegli nedugo prije. Ostava je još puna stvari. Kategorički zabranjujem onima koji su sa mnom da i diraju. Zapovjednik grada pita me za dozvolu da smjesti pukovnika iz glavnog stožera koji je upravo stigao. Dopuštam, naravno. Pukovnik je veličanstven, dobro rusko lice. Cijelu noć čujemo zvukove koji dolaze iz sobe u kojoj je ocijao umorni pukovnik. Odlazi ujutro bez pozdrava. Odlazimo u sobu. Kaos. Pukovnik je ispraznio ostavu poput pravog pljačkaša. Stara žena bacila se kroz prozor zgrade u plamenu. Ulazimo u kuću, na podu je lokva krvi i u njoj starac kojeg su ubili pljačkaši. Užas u očima žena i djevojaka. Na pravcu prema Berlinu Crvena armija okupila je oko 1,5 milijuna vojnika. Nacistička Njemačka je za obranu glavnog grada Rajha mogla sakupiti samo 569.000 vojnika. Nekad moćna oklopna sila mogla je na granicama onoga što je trebao biti tisućugodišnji Rajh rasporediti 700 tenkova. Crvena armija imala ih je 5 puta više. U naletu prema Berlinu prvo se morao riješiti problem istočne Pruske, govori dr. Robert Barić s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Ali, da bi se izvele uspješno ove operacije, svako napredovanje prema Berlinu bilo je zaustavljeno. Sad treba zapravo u potpunosti likvidirati njemačku drugu armiju, to je snage na području istočne Pruske. Ovo područje je bilo u planovima stavke se davala posebna pažnja. Još u ljeto 1941. godine, kad su pravljeni planovi o mogućem sovjetskom ofenzivnom djelovanju protiv Njemačke, u slučaju rata razmišljalo se i o napredovanju ovdje. Međutim, stavka je na kraju odustala od toga zbog terena, dakle šume, močvare, jezera, i sjetila se šta je bilo u Prvom svjetskom ratu njemačke protuudara kod Tannenberga, gdje su Hindenburg Ludendorff tamo zaustavili generala Samsonova i praktično uništili dvije ruske armije. Prema tome, procijenilo se da jednostavno to područje treba zaobići i napredovanje bi bilo preferirano područje Južne Poljske. Kada je nakon uspješne operacije Bagration Žukov predložio brzo zauzimanje istočne Pruske, stavka je upravo zbog tog razloga ponovno odbila mogućnost napada i rekla snage će se koncentrirati na području središnje i južne Pruske. Stoga je prvi pokušaj zauzimanja istočne Pruske, operacija Gumbinen-Goldap, uslijedio tek 16. listopada 1944. godine sa ciljem zauzimanja ova dva grada. Operacija je trajala 2 tjedna. Zapravo je bio cilj da se prošire mostobrani na rijeci Narev, sjeveroistočno od Varšave, nakon čega bi se pokrenuli napadi prema Baltičkoj obali. Međutim,
Jednostavno, ideja napada Istočne Prusije sa juga početkom studena je zaustavljena jer njemačka obrana nije probijena, a sovjetska strana izgubila je 17.000 vojnika. To je naravno sovjetski neuspjeh iskoristila njemačka strana i sada njemačka četvrta armija pod pobjednikom generala Hosbaha pokreće uspješan protunapad koji prisiljava sovjetski treći bjeloruski front na prelazak u obranu. U studenom 1944. stavka Vrhovno zapovjedništvo sovjetskih oružanih snaga predložilo je plan koji se trebao početi ostvarivati u siječnju sljedeće godine. Prema tom planu, rat u Europi trebao je završiti za 45 dana. Planovi su jedno, stvarnost drugo. Crvenoj armiji trebaće 4 mjeseca da dođe do Berlina. O tome sljedećeg četvrtka. Slušali ste Povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Jurica Novosel. Uredio i vodio Dan.